Od kao vozač sam bio na bojišnicama tijekom Domovinskog rata, bio sam referent zaštite od požara u Bilo Kalniku, zatim sam preuzeo vatrogasnu postrojbu u policijskoj upravi Koprivničko-križevačkoj do 2000. godine. I onda sam bio zapovjednik do 2012. javne postrojbe, ujedno obnašao je dužnost županijskog zapovjednika Koprivničko-križevačke županije. 2012. sam preuzeo dužnost načelnika glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske unutar državne uprave za zaštitu i spašavanje, a prošle godine, 21. siječnja, sam imenovan glavnim zapovjednikom strane Vlade Republike Hrvatske i upravo ova prošla godina je bila ona, kako volim nazvati, trebalo je izgurati, s jedne strane smo imali jedno prelazno razdoblje Hrvatske vatrogasne zajednice u udruge građana i državnih službenika drugih ljudi iz sektora za vatrogastvo, to je sve skupa trebalo, da bi rekli, jednom miksu dovesti do stupanja na snagu novog zakona o vatrogastvu, ali i one procese kod izrade novog zakona o vatrogastvu, oni su bili zaista evo i donešeni krajem prošle godine, onako kako je i dogovoreno sa Vladom Republike Hrvatske. Da će inspektor biti pod, znači, direktno znači uključeni u rad Hrvatske vatrogasne zajednice i sam nadzor će ići iz Hrvatske vatrogasne zajednice. Za sada imamo 12 inspektora, znači tu će trebati još i zaposliti ljude koji će imati iskustvo i koji će moći provoditi zakon na terenu. Sudjelujemo u radu međunarodnih vatrogasnih organizacija, interesa vatrogastva na teritoriju Republike Hrvatske.